To je sfera interesa svih vas koji kupujete, prodajete, uređujete ili iznajmljujete svoj stan, kuću ili zemljište, svih vas koji trebate arhitekta ili majstora, svih vas koje zanima što se događa na tržištu nekretnina. To je Domosfera, portal za nekretnine, ali i mnogo više od toga. Ovdje ćete naći veliku i raznovrsnu ponudu nekretnina vodećih nekretninskih agencija te pojedinačne oglase kupaca i prodavatelja. Oglasi se prevode na čak 5 jezika što znatno povećava njihovu dostupnost. Na ovom interaktivnom portalu doznajte sve o cijenama i trendovima, o mogućnostima financiranja i uvjetima kredita, te se savjetujte s bankarima, arhitektima i dizajnerima. Domosfera donosi nešto novo na tržištu. Ima li nekretnina oznaku Domosfera standard? To znači da su podaci o njoj provjereni i zajamčeno istiniti. Portal Domosfera ima i svoje stalne partnere koji će nuditi osjetne popuste, ali i različite akcije. Na Domosferu se možete registrirati i to tokenom Zagrebačke banke, a tada dobivate mnoge pogodnosti. Domosfera je portal koji povezuje ljude, informacije, savjete i usluge u svijetu nekretnina. Domosfera širi kulturu uređenog tržišta i suvremenog stanovanja. Ne morate lutati po oglasima, trgovinama ili tražilicama, jer adresa je samo jedna – Domosfera HR.